Dragi gledateljice, uvaženi gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportikosa. U večerašnjih 40 sportskih minuta govorit ćemo najviše o gimnastici i o svjetskom kupu koji je po 11. puta održan u gradu Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji. Na ovom svjetskom kupu hrvatska reprezentacija osvojila je čak 2 medalje i to zlatnoga sjaja, a nama Osječanima posebno je drago i Slavoncima i hrvatskim sportskim pratiteljima i ljubiteljima sporta što je prvu zlatnu medalju u svom rodnom gradu Osijeku osvojio 30-godišnji, dakle najiskusniji hrvatski reprezentativac Robert Seligman. Robert Seligman je do svog zlata prvog na konju s hvateljkama došao prvog finalnog dana u Osječkom gradskom vrtu na svjetskom kupu, a drugog finalnog dana u nedjelju do zlatne medalje u svom trećem nastupu u Osijeku ostvarila je Ana Đerek u parteru. Pogledajte ovu iscrpnu priču iz Osječkog gradskog vrta. Oba finalna dana, ekipa Sportikosa, ekipa Osječke televizije, bila je u dvorani Gradski vrt, pa pogledajte sve reakcije sa ovog zanimljivog i sjajno organiziranog i provedenog gimnastičkog kupa. Po najbolji hrvatski gimnastičar Robert Seligman osvojio je konačno zlatnu medalju na konju s hvateljkama na svjetskom gimnastičkom kupu u svom rodnom gradu Osijeku. U 11. izdanju Osječkog svjetskog World Cupa Dobro, 30-godišnji Robert Seligman u svom se 11. pokušaju konačno popeo na postolje i to na najviše, osvojivši zlatnu medalju sa sudačkom ocjenom 14,533. Seligman je prvim mjestom u kvalifikacijama najavio svoje velike mogućnosti koje je u finalu, nošen sjajnim bodrenjem domaćih navijača koji su ispunili dvoranu Gradski vrt, odvježbao do zlata. Iza Roberta su ostali Rus Kukšenkov s ocjenom 14,300 i Azerbejdžanac Tihonov s 14,0. Što reći nego da sam presretan jer stvarno dao sam sve od sebe. Nisam kalkulirao ni malo, ovo je moj maksimum sada i to odrađujem i na treninzima. I kao što sam najavljivao, osjećao sam nekako u zraku da sam spreman da bi ove godine mogao pobijediti. I sad kad se to ostvarilo, stvarno kao jedan uteg da mi je pao s leđa jer ja sam svjestan da imam 33 godine, da još par godina ću se moći boriti, ali sigurno bi ostao tužan da nisam u svom gradu uspio se popet na najvišu stepenicu postolja. Nastupio si sedmi, imao si dosta čistu situaciju, ali kao što si rekao nisi kalkulirao. Pa nisam kalkulirao koliko je bila čista situacija, toliko sam vidio da su primjerice Azerbejdžanac i Rus jako dobro odradili vježbe, dobili visoke ocjene i znao sam da nema mjesta kalkuliranju. Tako da nisam o tome ni razmišljao, ali naravno da vidiš ocjene pa pomalo onako rade misli. Ovo je bila stvarno dobra vježba i ne mogu si ništa zamjeriti, apsolutno sve sam dao od sebe i evo, rezultat je došao na naplatu, a što reći nego da kad sam zatreperio prije zadnja dva elementa, publika je toliko počela me dizati što inače sam imao problem da sam počeo drhtati zbog publike tih reakcija, sad sam baš osjetio jednu tu energiju i još jednom zahvala Osječkoj publici, dvorana Gradski vrt, ambijent kakav sportaši rijetko gdje imaju priliku osjetiti i to mi je rekao i Nikolaj Kuksenkov, drugi s olimpijskih igara iz njihovog ruskog tima, da je ovo nešto neviđeno i ja sam ponosan onda još što sam i bio i zaštitno lice ovog svjetskog kupa i promotor i kao i uvijek domaćin. Evo, prošle godine srebro na Europskom prvenstvu, jedan veliki iskorak, ove godine zlato kući na svjetskom kupu, što je sljedeće, znamo koji je cilj, Tokio 2020. Stvarno sve se slaže nekako nevjerojatno, baš kako ja želim i nadam se da neće biti nekakvih problema na tom putu i stvarno sam prošle godine dao sve za to Europsko prvenstvo i ostvarilo se stvarno sjajno drugo mjesto. Ove godine sam i trener rekao prvi dio sezone ćemo zanemariti u Osijeku, želim pobijediti i tu napraviti prvi korak prema svjetskom prvenstvu i kvalifikacijama za olimpijske igre. Evo, ostvarilo se. Recept je jednostavan, ja to ne iskrivam. Psihološka priprema jer ja imam dovoljno godina, dovoljno iskustva, jako puno treninga u sebi, meni su svi elementi poznati, vježbu nema potrebe pojačavati, konkurentna je za sve medalje, jedino je ta psihološka priprema bitna. Idem na rejuvenation tretmane u tvrtku Žito i to napominjem i zahvalan sam i mojim putem, jer to je stvarno nešto što na meni funkcionira, bilo je dobitno prošle godine za Europsko prvenstvo, evo sada ovdje i nastavljamo sve do svjetskog prvenstva, fokus je isključivo ući u finale, plasirati se direktno na olimpijske igre, a zašto ne onda i osvojiti medalje na svjetskom prvenstvu.
6 finala na ovom 11. izdanju, sjajan uspjeh cijele reprezentacije muške i ženske. Pa da, nevjerovatno. Ja sam najavio na početku, ako bude 4 do 5 finala, da će biti odlično. Ako bude 1-2 medalje, bit će sjajno, pošto je Filip Ude u zadnjem trenu otkazao. Evo, krenulo je bolje nego očekivano. Žao mi što Avril Benović je na jednom banalnom elementu pogriješio na japanskom stoju koji mu nisu priznali, imao je manju startnu ocjenu i izgubio još pola boda. On bi sigurno bio brončan, ali svi znamo koliko on vrijedi i vjerujem u njega i ja vjerujem ono što sam i rekao prije da nasljednik Filipa Udea, mene Tina Srbića koji je mlad, naravno i trajaće još 7-8 godina, je apsolutno Avril Benović, on to pokazuje iz natjecanja u natjecanje. Sljedeći planovi, treninzi, odmor, nastupi? Pa sada ću samo par dana odmoriti, stvarno ovo me poprilično iscrpilo, mislim da sam 2-3 kile smršavio ovaj tjedan. Odmorit ću samo par dana, imamo za 2 tjedna prvenstvo Hrvatske, gdje ja uvijek volim pobijediti i donijeti zlato u naš grad, neće biti ni malo lako, Filip Ude je jako spreman, dečki iz Zagreba uvijek su nastrojeni da nas pobjede, pokušaju mene i Filipa i mene skinuti sa tog trona, ali ja ću dati sve od sebe i vjerujem još jednom pobijediti, onda ću malo odmoriti i početi se pripremati za svjetsko prvenstvo. Prije toga ću imati svjetski kup u mađarskom Somboteliju, još par kontrolnih natjecanja i samo da me ozljede zaobiđu i vjerujem da će biti sve u redu. Prvog finalnog dana 11. svjetskog gimnastičkog kupa u Osijeku hrvatski su predstavnici ostvarili još 2 finala. Naša najiskusnija gimnastičarka Tijana Tkalčec na preskoku je zauzela 5. mjesto, dok je mladi Osječanin Aurel Benović bio 7. na parteru, što je jedno bilo i njegovo prvo finale uopće na seniorskim svjetskim kupovima. Pa evo, ja sam super zadovoljan sa svojom vježbom, odlično sam odradio od početka do kraja bez nekih prevelikih grešaka. Jedino u sredini vježbe japanski 101 izdrže, nisam zadržao zapravo taj element koliko je trebalo. Tu sam izgubio i na startnoj ocjeni, ocjena je bila nešto manja, ali definitivno u ovakvoj konkurenciji Dolgopjatu, Rusu, Prokopjevu i Čilancu Gonzalezu definitivno još ne mogu konkurirati. Prvo, stariji su od mene, imaju puno više iskustva natjecanja i svega, ali evo, ja sam zadovoljan pošto je ovo moj prvi nastup u finalu svjetskog kupa i nadam se da će sljedeća godina biti puno bolje. Evo, već na prvoj dijagonali se vidjelo da si se napunio samopouzdanjem, publika te ponijela. Kolika je bila vrijednost tvoje vježbe, kako si se prilagođavao tijekom same vježbe? Pa evo, trenutno start moje vježbe, početna ocjena je bila 15.7, ali u rezervi sam imao još i vježbu 15.8, evo, s kojom sam sada nastupao, i vježbu 16.1. Tu težu vježbu nisam mogao ići zato što nisam bio spreman, ozlijedio sam se kako sam se vratio sa europskog prvenstva. A što se tiče publike, definitivno, navijači kao i svake godine su odlični. Došlo je puno mojih prijatelja, mama, cura, njezini roditelji, profesori škole i nadam se da će ostati do kraja i podržati sve naše predstavnike. Evo, kao maturant si mogao propustiti i kvadrilju i maturalnu feštu. Nakon ovog finala 6. mjesta bit će dvostrukog razloga za slavlje. Pa evo, definitivno ne mogu se žaliti što nisam bio i sudjelovao u kvadrili i na Norijadi, ali zato što sam si ja u biti postavio neke svoje više ciljeve koje sam si htio ostvariti i uspio sam ih ostvariti, jako sam zadovoljan. Znam da neće više biti prilike da sudjelujem u Norijadi i da plešem kvadrilu, ali evo, ja ću proslaviti to danas na svoj način. Evo, strašna konkurencija, Izraelac Dolgopjat je odvježbao sjajno 15.3. Pa njegova početna ocjena vježbe je 16.7, što je iznimno jaka vježba, mislim da je to jedan od najjačih starteva na svijetu i definitivno ovdje kogoda je došao, mislim da njega ne bi mogao pobijediti. Ja sam pokušao, odradio sam najbolje što sam mogao, ali mislim da mi još treba puno godine iskustva, natjecanje i svega, moram podići još start vježbe tako kako bi njemu mogao konkurirati. Kakav je sad plan treninga nastupa nakon ovog svjetskog kupa u Osijeku? Pa evo, sljedeći tjedan odmah putujem u srijedu u Sloveniju u Koper, gdje ću se isto natjecati na svjetskom kupu. Tamo ću isto, mislim, ići sa početnom ocjenom vježbe 15.8 i tamo ću probati ne kiksati ovaj element koji sam sada kiksao. Probat ću to još što bolje uvježbati i tamo isto odraditi vježbu na što većem mogućem najboljem nivou i biti u borbi za finale i onda u borbi za medalju. Osijek i Osječko-baranjska županija ponovo su se iskazali kao sjajni organizatori i ponajbolji domaćini natjecanja iz serije svjetskih gimnastičkih kupova.
Gospodin Župan, evo 11. izdanje svjetskog kupa u Osijeku, ponovo jedno vrhunsko organizacijsko i natjecateljsko izdanje. Najveće sportsko događanje i najkvalitetnije sportsko događanje u Osijeku, u Osječko-baranjskoj županiji. Osječko-baranjska županija, rekao bi, možda čak i na istoku Hrvatske. Svakako ga podržavamo, podržavamo ga svi zajedno kao lokalna i regionalna samouprava i grad Osijek i županija i središnji državni ured za sport i turistička zajednica. Svi su prepoznali svjetski gimnastički kup u Osijeku kao bitan i važan. Dobar je za promociju Osijeka, dobar je za promociju Slavonije, Baranje, dobar je za promociju naše županije. Ovdje je 30 stranih natjecatelja iz 30 država svijeta, gleda nas cijeli svijet i veliki broj turista je došao ovdje i na kraju krajeva već 11. za redom postaje već stvarno prepoznatljiv i ne samo u Hrvatskoj nego van Hrvatske i sve više i više i sportista i posjetitelja dolazi iz cijele Hrvatske, iz cijele Europe i svijeta danas u Osijek i ova dva dana boravi ovdje u Osijeku na svjetskom gimnastičkom kupu. Evo, slika izravno televizijski ide u više od 550 milijuna kućanstava širom svijeta. Ovo je sjajna turistička uvertira i dio, da kažemo, dana hrvatskog turizma koji će se po prvi puta održati na kontinentu, odnosno ove godine u našoj županiji. Tako je, mi naravno to ćemo iskoristiti u tom smjeru i vrlo dobra promocija Hrvatske. Sami ste rekli 550 milijuna kućanstva, znači negdje oko milijarda, milijarda i pol ljudi može gledati ovaj prinos iz Osijeka, vidjeti Osijek, kako se Osijek ponaša kao domaćin, ako domaćini smo vrhunski i kao što vidite i dvorana je puna. I evo, nemamo šta reći, znači zajedno i sa tvrtkom Žito koja je ovo godinama nosila na svojim plećima sama i zajedno mi sada kako se uključujemo i podižemo sve kvalitetnije i kvalitetnije i ovaj svjetski kup. Pogledajte kako Osječani vole sport, kako Osječani vole gimnastiku, 11. po redu svjetski kup u gimnastici u našem gradu, a sve zahvaljujući našim gimnastičarima, njihovim sponzorima i svima onima koji su prepoznali prije 11 godina dobru priču. Kako jedna dobra ekipa sa dobrom idejom, puno energije i entuzijazma do čega nas je dovela. Da u ovom trenutku, ovom sada iz našeg grada slika ide u 550 milijuna kućanstava diljem svijeta. 11. izdanje svjetskog kupa u Osijeku, ponovo sjajno kao i svih ovih godina. Pa u svakom slučaju, drago nam je da broj sudionika se povećava, povećava se broj zemalja, povećava se broj vrhunskih gimnastičara na ovom svjetskom kupu, a ova godina je specifična i bitna za gimnastiku jer se radi o predolimpijskoj godini i sve njih očekuju kvalifikacije na svjetsko prvenstvo u Stuttgartu u listopadu, pa se nadamo da će evo i naši dečki i cure uspjeti u Stuttgartu ostvariti plasmane olimpijske igre. Tako da je ovo samo još jedna od kontrolnih točaka za proveru njihove forme. Kao bivši vrhunski sportaš, ali kao predstavnik Hrvatske turističke zajednice, zajednica je također prepoznala Osijek i ovaj svjetski kup kao događaj od iznimne međunarodne važnosti. Pa da, evo već drugu godinu Hrvatska turistička zajednica u svom projektu Sportska Hrvatska ima suradnju sa Hrvatskim gimnastičarskim savezom, pa samim time i ovim natjecanjem u Osijeku. Stvarno je prepoznato kao jedno od najvažnijih, možda i najjačih, onako sa sportske strane gledajući natjecanja u ovoj godini. Ono što nas jako veseli da je Slavonija kao regija i grad Osijek domaćin već u nekoliko navrata bila hrvatskim sportašima i ne samo hrvatskima, govorimo o tenisu, nogometu, rukometu. Evo, gimnastika je već ovdje godinama prisutna i to daje jednu dodatnu vrijednost Osijeka i Slavonije u turističkom smislu, jer ja sam siguran da svi natjecatelji koji su ovdje u Osijek došli i Hrvatsku da nose prekrasne dojmove, ne samo u ovoj prekrasnoj dvorani, nego u onom turističkom smislu, dakle hrana, kulturne znamenitosti i sve ono što ovaj dio Hrvatske može ponuditi strancima koji dođu u Hrvatsku. Evo, nakon ovog svjetskog kupa već odmah pogled 50 metara istočnije gradski vrt, ali ne dvorana, nego stadion u rekordnih 48 sati rasprodano je svih gotovo 20.000 ulaznica za nogometnu utakmicu kvalifikacijsku Hrvatsku i Velsku. Pa je, istina, čuo sam i jako sam bio iznenađen sa time i dokazom da ljudi u Osijeku i Slavoniji i u Hrvatskoj vole pobjednike, vole naše sportaše. Nadamo se da će svi ti biti na Panonijan Challenge-u, koje isto u tim danima se događa u Osijeku,
Slavonija voli sport, to mi svi znamo, i Slavonci su dobri sportaši, iznad svega dobri domaćini. Tako da se nadam prije svega pobjedi Hrvatske nogometne reprezentacije, jednom lijepoj atmosferi ovdje na gradskom stadionu u Osijeku. I naravno, moramo pobjediti i idemo dalje. Evo, ovi sportski događaji, veliki, vrhunski, su samo uvod za jednu turističku kulminaciju ovogodišnju, jer će upravo Slavonija i Baranja biti domaćini po prvi puta dani hrvatskog turizma sa obale, s Jadrana, sele, upravo u ovaj istočni kontinentalni dio Hrvatske. Da, dani hrvatskog turizma ove godine će se održati u Slavoniji, u Osijeku. Mislim, u cijelom ovom dijelu će ljudi i djelatnici, ljudi koji su u turizmu boraviti, mislim, 3-4 dana. Biti će puno radionica, puno predavanja, stvarno će biti lijepo i Slavonija sasvim sigurno ima što ponuditi. I ta ljepota koju ja stalno naglašavam u turističkom smislu, gastronomskom, prekrasna slavonska vina, općenito kompletno okruženje Slavonije, mislim da ćemo uživati kao što ja osobno svaki put uživam kada dođem u Slavoniju. 11. izdanje svjetskog kupa u Osijeku, još jedno vrhunsko predstavljanje Hrvatske, Osijeka, ne samo u sportskom, nego turističkom i svakom drugom smislu. Pa Osijek je višekratno se dokazao kao izvrsni organizator velikih sportskih takmičenja, ne samo ovog tradicionalnog i najboljeg natjecanja u gimnastici u Republici Hrvatskoj, već možemo spomenuti tenise i mnoge druge sportove gdje je Osijek, osječka publika, klubovi pokazali izuzetne organizatorske sposobnosti. Evo, kako ste zadovoljni ovogodišnjim izdanjem, i Hrvatski olimpijski odbor, evo i središnji državni ured za sport, svi su podržali ovo događanje koje ide izravnom prijenosu u više od 550 milijuna kućanstava širom svijeta. To vam najbolje govori o snazi sporta, o tome koliko sport znači za promociju Hrvatske. A u ovom sportskom smislu mi smo izuzetno svi zadovoljni rezultatima naših takmičarki i takmičara. Nadam se da će Robert napokon i u Osijeku uspjeti ono što svi mi najviše želimo, i mislim da će to biti jedan veliki sportski događaj. Evo, 8. lipnja u Gradskom vrtu, ali na stadionu uz ovu dvoranu, ponovo će gostovati Hrvatska nogometna reprezentacija. U rekordnih 48 sati rasprodano je gotovo svih 20.000 ulaznica za utakmicu Dalićevih izabranika Hrvatske protiv Velsa. Da, naravno, svi ćemo mi sa zadovoljstvom ponovo doći u Osijek, ali moram reći da je u isto vrijeme je još jedan vrlo interesantan događaj široj publici, manje znan, Pannonia Challenge, jedna nova vrsta sportova, urbanih sportova, gdje mi isto imamo svjetskog prvaka. Osijek je grad sporta. U nedjeljnom finalnom programu Hrvatsku su na svjetskom kupu predstavljali prvi favorit za novo osječko zlato na preči, Zagrepčanin Tin Srbić te Ana Đerek u dva finala na gredi i parteru. Dobar dan, ja sam Janica Kosović, ili dobro večer, dobro jutro. Pozdrav svim gledateljima osječke televizije. Ja sam Tin Srbić, aktualni svjetski prvak na preči, i pozdrav svim gledateljima osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima osječke televizije i budite vjerni pratitelj emisije Sportikos. Najbolja hrvatska gimnastičarka, Splićanka Ana Đerek, osvojila je zlatnu medalju na parteru drugog finalnog dana svjetskog kupa Dobro Osijek 2019. Nakon što je ljubimac domaće publike, Osječani Robert Seligman, u svom 11. nastupu na Osječkom svjetskom kupu osvojio zlatnu medalju na konju s hvateljkama, Ana Đerek je u svom drugom nedjeljnom finalu zaslužila zlato s ocjenom 13,033. S jednakim brojem bodova kao Ana, drugoplasirana je na parteru bila Ukrajinka Radivilova, koja je unatoč većoj startnoj ocjeni ima slabiju izvedbu od Ane. Ani Đerek, ovo je bio treći nastup pred osječkom publikom, te definitivno najbolji dosadašnji rezultat, s tim da je u drugom nedjeljnom finalu na gredi završila četvrta. Ušla sam u finale kao prva, tako da svakako je postojala mogućnost da ostanem prva, ali nisam baš mislila da će ipak iz prvog, mi je ipak prva medalja, da će već biti zlato, nisam baš očekivala.
Evo, imala si dovoljno snage, koncentracije, dva finala danas i dvoje kvalifikacije uspješne. Kako si općenito zadovoljna ovim osječkim kupom? Vjerojatno jako. Pa prezadovoljna sam. No, 4 izvedbe teških vježbi, to su bile 4 dobre izvedbe na jednakom rangu i stvarno još finale grede bilo bolje odrađeno od kvalifikacija. Uspjela sam ostati skoncentrirana na parter, iako bilo malo vremena između za sve ponovit, ali sam stvarno zadovoljna i ponosna sam na sebe. Koji je ovo put bilo da si u Osijeku? 3. Publika je nevjerojatna, stvarno, ovo je nešto natjecanje koje je jednom u životu ovako nešto osjetim, stvarno. Što sada poslije Osijeka, kakav je plan, treninzi, natjecanja, nastupi? Sad i dalje treninzi, čeka me državno prvenstvo 8.6. i onda uzimam mali odmor do sredine 8. kad ponovo krećemo s natjecanjima, do 10. mjeseca drugi dio sezone odraditi. Drugi hrvatski predstavnik u nedjeljnim finalima bio je aktualni europski viceprvak te svjetski prvak na preči iz 2017. godine Zagrebčanin Tin Srbić, koji nije uspio osvojiti svoje 3. uzastopno zlato na Osječkom kupu. Srbić je pokušao izvesti novu i vrlo zahtjevnu vježbu, ali zbog pada dobio ocjenu 12,933, s kojom je završio kao 6. Nakon 2 uzastopne zlatne medalje ovdje u Osijeku, pad, vrlo rijetko ti se to događa. Krenio si, čini se, sa vrlo visokom ocjenom i jakom vježbom, novim ulazom, čini mi se, u vježbu. Je, to je bio jedan ulaz, početak vježbe koji nikad nisam do sad još uvježbavao i radio na natjecanju. To je nešto što sam uspio samo jednom do sad na treningu, jer je stvarno dosta teško i to tek pripremamo za kraj sezone za Stuttgart, za svjetsko prvenstvo. Ali jednostavno sam se dogovorio s trenerom da realno nema nikakvog smisla da ovdje idem neku laganu vježbicu. Mislim, uzmem s njom zlato i bio bi jako sretan sa zlatom, ali mi nije prioritet bio rezultat. Prioritet je i naš dogovor prije bio kad uđeš u finale, ideš probati ovaj najteži početak vježbe, baš zato da se pripremim najbolje što mogu dalje za onaj drugi dio sezone, za Pariz i za Stuttgart. I, pa to je jedan element koji ja nisam natjecao još od Montreala, gdje sam bio svjetski prvak. Ubacio sam ga u ovu tešku vježbu na početak i jednostavno kad toliko dugo ne natječeš nešto, prikrada se jedan, najmo reći, nije strah, ali jedna nervoza, previše razmišljanja o tom elementu. Na zagrijavanju sam ga bio malo pogriješio, nisam pao i odmah mi se uvuklo neko razmišljanje i drago mi je realno da, ako se moralo dogoditi, da se dogodilo sad ovdje, šteta što je pred osječkom publikom, ali za moju karijeru možda bolje ovdje nego kasnije u sezoni. Pri dolasku si rekao da nije u pitanju Osijek, ovaj tajming kraj svibnja, da bi preskočio bilo koji drugi svjetski kup, jer nisi bio ni zdravstveno 100%, ali Osijek nisi mogao propustiti. Pa upravo tako, i već za tjedan dana je svjetski kup u Koperu na koji ne idem, tako da bilo koje drugo natjecanje da je bilo van Hrvatske ne bi sigurno došao. Dogovorio sam se s trenerom da ćemo doći ovdje isključivo zbog publike i zbog toga što je doma i da se opet pokažemo, probamo pokazati u najboljem svjetlu. Forma je stvarno, zbog te dugačke sezone, prvog dijela sezone, nakon europskog prvenstva skroz pala, jer sam morao odraditi tu vojnu obuku i nisam puno trenirao. To stavi jedan velik utjecaj na treninge i na samu vježbu. Kad dođeš na natjecanje, jednostavno nisam bio u top formi. To je vjerojatno razlog iz kojeg sam sad i pao, ali jednostavno to je gimnastika i ja jako rijetko griješim, ali to je dokazatelj da svi griješe. Pao sam ove sezone i u Australiji. Čak Jepke Zonderland, koji je najbolji na svijetu, je pao ove sezone 2 puta, tako da to se jednostavno događa i ovo je možda najbolji trenutak u kojem mi se to moglo dogoditi sad. Evo, ova godina 5 finalista, 6 finala, Rob je konačno došao do zlata. Kako komentiraš općenito hrvatsku mušku i žensku reprezentaciju? Pa je, od 5 finalista, 6 finala, tako da stvarno realno možda je moglo malo bolje, ali ovo je i više nego što je, ja mislim da je Robi na presici prognozirao 4 do 5 finala, izvukli smo 6, tako da stvarno jako dobro za hrvatsku gimnastiku i općenito za sport i za ove ljude koji su to došli gledat. Žao mi je stvarno da nisam ja opet usrećio ljude, ali jednostavno ne možeš valjda svaki put to napraviti, jako mi je drago zbog Robija. Pokušavao je 10 godina i evo, napokon je uspio i zbog njega mi je najdraže što je uspio zlato uzeti. Može li se još to reći o publici, atmosferi, ponovo puna dvorana? Pa iskreno, ja obožavam nastupati ovako pred punom dvoranom, pogotovo doma, to mene još više digne, ali je problem kad nisi u formi i onda to jednostavno u gimnastici možda i ne može toliko pomoći, ajmo reći, to se sad doživio i shvatio. Jednostavno moraš biti u top formi i onda te ta publika još više digne, onda si još bolji. Ja ovako kad nisam bio, onda me zapravo ta publika, stavio sam si sam neka
velika očekivanja, idem probati tu najtežu vježbu da svi vide. Dogodio se pad i realno kad padneš na početku vježbe, ako je teško, opće nastaviti dalje. I drago mi je da sam uspio doći do kraja vježbe bez pada opet i napravio sam zapravo dosta dobro. I realno sam zadovoljan da sam skupio hrabrost da idem tu najtežu vježbu. Dvije zlatne medalje, pet finalista s ukupno šest finala, natjecateljski je sažetak 11. izdanja Svjetskog gimnastičkog kupa u Osijeku, koji je ponovo pomaknuo organizacijske i sve ostale logističke standarde. Cijeli Osijek i Osječko-baranjska županija cijeli su tjedan disali punim sportskim, gimnastičkim plućima, učvrstivši svoje mjesto u samom svjetskom vrhu. Poštovani gledatelji, evo na samom smo kraju 11. izdanja Svjetskog gimnastičkog kupa WK Osijek Dobro 2019. u dvorani Gradski vrt. S nama je direktor natjecanja i glavni trener domaćina gimnastičkog društva Osijek Žito, gospodin Vladimir Mađarević. Polako se spušta zavjesa na ovo 11. ponovno reprezentativno izdanje Svjetskog kupa u Osijeku. Evo, završila 11. godina, digli smo ljestvicu još za jednu stepenicu, možemo reći više. Dvorana je oba dva bila dana ispunjena do zadnjeg mjesta. Ponovo 30 zemalja učesnica, fantastična priredba, spektakl odličan, dvije hrvatske zlatne medalje, prvi i drugi dan. Posebno nam je drago i meni naravno kao Robertovom treneru što je konačno evo dokučio željeno prvo mjesto u Osijeku i evo puni smo još emocija i puni smo adrenalina, završavamo u najboljem mogućem tonu. Evo u najavi ovog svjetskog kupa glavni promotor Robert Seligman, vaš dugogodišnji učenik, je najavio optimistično, činilo se preoptimistično, 4 do 5 finala. Na kraju evo pet finalista sa šest finala, dvije medalje i to baš dvije zlatna, pored organizacijskog i veliki natjecateljski uspjeh. Pa naravno, mi uvijek idemo sa najjačom reprezentacijom trenutno mogućom. Imali smo i nekakve ozljede, pa malo nam je žao što s nama nije i Filip Ude, Robertov veliki prijatelj u privatnom životu, a u borilištima veliki konkurent. Bila bi još priredba potpunija da je bio on, ali protiv ozljeda ne možemo. Tako da evo, svi koji su bili zdravi sa svojim najboljim izvedbama potrudili su se pokazati se u Osijeku. I evo Ani Đerek i Robertu, evo nažalost Tinu Srbiću nije, on je nije na preći uspio, pao je odmah u prvom elementu, ali to je nekakav, ja mislim, maksimum trenutno hrvatske reprezentacije. Pet finala, dvije zlatne medalje, mislim da je to fantastičan uspjeh i da su svi, evo, zahvaljujem se Robertu i Ani koji su stvarno na visokom nivou odradili svoje vježbe. Evo ponovo i kompletni program, ne samo natjecateljski u dvorani, nego i ovaj Feel Good Weekend je bilo vrhunsko, koncerti, događaj, sjajna sportska i turistička promidžba grada, županije. Evo, mi smo svojevrsni pioniri nekakvih novih događanja u gimnastičkom svijetu i trudimo se unositi stalno nekakve novosti i zanimljivosti, pa na tom tragu smo i organizirali Feel Good Weekend, odnosno javno izvlačenje brojeva finalista. To u gimnastičkom svijetu i gimnastičkim natjecanjima nema. Znači, mi smo prvi to uveli od prošle godine i ove godine je to preraslo u jednu manifestaciju koja evo ispunjava cijeli jedan od najljepših parkova u gradu, park kralja Petra Krešimira IV. Više tisuća ljudi bilo je na pozornicama i pratilo te programe ova dva dana, a i tu su bili naši internacionalni prijatelji koji su to sve, sav taj dojam ponijeće dalje, prepriča drugima, sve se to posnimilo i zabilježilo i mi se nadamo da smo utrli jedan novi put, jedan novi način pristupa prikazivanja gimnastičkih natjecanja koje imaju ne samo sportski dio, nego i zabavni dio koji se zajedno povezuje s ovim sportskim. Evo, prijenos televizija je išao doslovce širom svijeta u više od 550 milijuna kućanstava širom zemaljske kugle. Još ćemo vidjeti ove godine kakav je izvještaj, moguće da će biti i veći. Izvještaj dobijamo nakon natjecanja, ali već godinama otprilike je to tako. Znači, u 550 milijuna kućanstava signal se može pronaći na televizijskim prijemnicima i pratiti zbivanja iz dvorane Gradski vrt. Pa nerijetko nam stižu informacije preko Facebooka i prijatelja diljem svijeta da su gledali, da je bila fantastična slika iz Brazila, sa Dalekog istoka, iz europskih zemalja. Evo, Robert ima jako puno Facebook prijatelja koji mu čestitaju, koji gledaju to na televiziji. Evo, za kraj onda razgovora, Robert Seligman, vi kao njegov glavni trener, što je dalje, ovo je jedna od špica sezone, ali preostalo je svjetsko prvenstvo, kada i što se pripremati i tempirati formu za svjetsko prvenstvo koje je odskočna daska za Tokio olimpijadu 2020.
Pa ovo je sigurno bila neka emotivna špica najveća, s obzirom da pred domaćom publikom i u atmosferi kakva je bila, treba stvarno smoć snage izdržati i odvježbati sve do kraja, a neka sportska špica ga čeka na jesen. Naravno, to je svjetsko prvenstvo u Stuttgartu, koje je kvalifikacijsko samo jednu u 4 godine, gdje on mora pokazati najbolje, još podići prag i izvedbe i težine vježbe nego što je ovdje prikazao, i mora izvrsno odvježbati da bi se kvalificirao na olimpijske igre. Znači, ubjeđeni smo da to može, kvalitetu i mogućnost ima. Samo evo, da li ćemo se dobro spremiti, da li ćemo dobro planirati taj špic forme i da li će u 10. mjesecu on uspjeti u Stuttgartu napraviti svoj maksimum, gdje bi ga odmah to dovelo u poziciju da ide na olimpijske igre, a onda se nadamo naravno olimpijskoj medalji. Kolika težina vježbe će biti u Stuttgartu i koliko finalista ide u Tokio? Znači, težina vježbe će biti minimalno 6.1, ovdje je izveo iz 5.9 vježbu 2 desetinke minimalno gore, sa mogućnošću da ćemo još koju desetinku podići, makar ova od 6.1 je vrlo konkurentna vježba. On je već 5 puta finalista svjetskih prvenstava, njemu će biti dovoljno ulazak u finale za plasman na olimpijske igre. Tako da je situacija vrlo izgledna, ako bi tu vježbu napravio optimalno, mi se nadamo da će ući u finale kao što je to bilo proteklih godina i da će samim tim imati odmah kartu za olimpijadu. Hvala puno, sretno vama i Robert. Hvala i vama. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke TV. Hello Osječke televizije. Cijenjeni gledatelji, evo, bilo je to sve iz gimnastike. Nadam se da ste uživali u ovim sjajnim izvedbama hrvatskih i svih ostalih svjetskih gimnastičara i gimnastičarki. U samom finišu večerašnje emisije kratko ćemo govoriti o košarci, jer proteklog tjedna u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku održana je jedna zanimljiva sportska promocija. Riječ je o uratku, o jednoj monografiji našeg uvaženog kolege, možemo slobodno reći, doajena osječkog i hrvatskog sportskog novinarstva, gospodina i kolege Dragutina Keržeja. Radi se o 70 godina košarke u Osijeku, pa pogledajte i ovaj prilog. Povijest košarke u Osijeku naziv je već 13. publicističkog književnog uratka doajena osječkog i hrvatskog sportskog novinarstva Dragutina Keržeja, čija je promocija održana u prepunom foajeu Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku. Povijest ove atraktivne igre s loptom među obručima u gradu na Dravi duga je 70 godina, koja riječju i slikom Keržeja na oko 200 stranica uobličuje u živopisnu monografiju, koja podsjeća na osnivanje i dugogodišnje djelovanje osječkog muškog i ženskog košarkaškog kluba. Iza mene je 12 uradaka, ovaj košarkaški je 13. Prethodnih 12 je uglavnom bilo posvećeno povijesti osječkog nogometa i osječkim sportskim strukturama, a ovo je prvi košarkaški uradak. Mislim da će pokazati da je u Osijeku nekad bilo i vrsne košarke, da je bilo vrsnih košarkašica i košarkaša i da je ostvareno nekoliko zapaženih uspjeha. Zbog toga sam i radio ovu knjigu, jer mislim da ima danas mnogo onih koji ne znaju za uspješnu povijest i za te sjajne košarkaše. Evo, koliko vi osobno i poslovno desetljeća participirate u ovoj košarkaškoj priči? Kao kolega, ti znaš da sam ja 20 godina radio i u košarci, u osječkoj košarci. Ja sam jedan od osnivača ženskog košarkaškog kluba Mursa i mnogo sam kao novinar pisao o košarci u onom vremenu do Domovinskog rata. Nakon toga je bilo mnogo promjena, ja sam postao urednik, da ne pričam mnogo o tome. Uglavnom, jedan veliki dio materijala koji je ugrađen, ukoričen u ovu knjigu je upravo iz mojih memorija, upravo iz sjećanja dok sam pisao o košarci. A ostali dio sam prikupljao od bivših košarkaša, košarkašica, iz raznih dokumenata, i eto, mislim da je na kraju ukoričena jedna krasna priča o 70 godina tog dinamičnog sporta u igri pod koševima. Malo tehničkih podataka, koliko ima stranica, fotografija, koliko ste materijala, koliko ste vremena utrošili na slaganje, ne samo kronološko, nego i dojmovno ove košarkaške priče. Ovu knjigu sam radio izravno 3 godine,
nakladnik je moja redakcija, moja matična kuća Glas Slavonije d.o.o. Tiskana je knjiga u 400 primjeraka, prodavat će se po 100 kuna u knjižari Nova. Inače ima gotovo 200 stranica sa mnogo lijepih crno-bijelih i kolor fotografija. I mislim da oni koji budu pogledali tu knjigu će biti zadovoljni. Evo i metimični pogled na goste koji su se okupili na ovoj vrijednoj događanju, ovom predstavljanju, govore o težini i vašeg dugogodišnjeg rada i u košarci, i u sportu, i u novinarstvu, i evo vrijednosti povijesti osječke košarke. Moram priznati da sam ja očekivao ovakav odaziv, jer doista mislim da osječka košarka tako nešto i zaslužila. Što se tiče ovih gostiju, ponosan sam što je ovdje Dado Voloder. On je bio najbolji hrvatski košarkaš 1996. godine, proglašen u dvije ankete na hrvatskoj razini. Kao poseban gost stigao mi je i Sven Ušić, bivši košarkaš Cibone, koji je također na određeni način ugrađen u ovu knjigu zbog prerane smrti njegove supruge Snježane Azinić, koja je ponikla ovdje u Osijeku, a kasnije se prometnula u najbolju hrvatsku odbojkašicu. Braća Dogan su ovdje također. Naravno, braća Dogan. Ne želim imenovati posebno nekoga, jer bi sigurno nekoga i promašio. Iznad svih je, po mom mišljenju, Dado Voloder. Tu su naravno braća Dogan, Davor prije svega, i naravno Vladimir Krstić, koji je izvjesni da je bio ovdje i trener i igrao. Kasnije je bio igrač i Cibone, državni reprezentativac, i zatim nastupao u inozemstvu. Za kraj razgovora, mala osobna ili poslovna tajna, na čemu radite trenutno nakon ovog 13. izdanja ukoričenog? Sigurno se još nešto kuha, paralelno uvijek živite, razmišljate sport doslovce 24 sata dnevno. One prijašnje knjige sam radio na temelju čvrste financijske potpore. Bilo Nogometnog saveza grada, općine, županije ili nekoga kluba. A ovaj puta ja sam u košarkašku priču ušao potpuno sam, bez ičije financijske potpore, i to mi je bilo jako teško ostvariti i na kraju realizirati. Međutim, ipak sam uspio i na to sam ponosan. Međutim, držim da nakon ovoliko napora koje sam uložio u ovaj projekt, mislim da će biti teško da se odlučim na nešto novo, pogotovo u sličnim uvjetima. Tu mislim prije svega na teško prikupljanje financija. Dobro, ali tema bi bilo svakako na pretek. A tema ima nekoliko, naime, pozvan sam već bio iz nekoliko sredina, međutim plašim se da bih opet naišao na neke probleme ove vrste o kojoj sam govorio, i onda to ne bi bilo to. Dragutin Kerže, osim što se dokazao kao novinar i sportski dužnosnik, pokazao je da je izuzetno i plodan sportski publicist. Počeo je još prije 37 godina sa prvim izdanjem monografije 55 godina sportskog društva Grafičar Osijek, i u narednih 35 godina je još 11 publikacija sportskih napisao, koja su izašla na svjetlo dana. Većina njih je do duše bilo vezano uz sportske institucije u gradu Osijeku, i evo ova 13. uistinu hvala vrijedna, obuhvaća 70 godina postojanja, odnosno igranja košarke u gradu Osijeku, s čime dodajemo samo još jednu vrijednost našem gradu, i da je ipak neko to sa žarom, entuzijazmom svo to vrijeme sažeo i stavio u jednu knjigu. Bog pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Dobar dan i pozdrav gledateljima Osječke televizije. Uvaženi gledatelji, drage gledateljice, evo prije samog kraja da se dotaknemo i završetka prve hrvatske nogometne lige u sezoni 2018-2019. Nakon posljednjeg 36. kola sve je jasno. Dinamo je po 20. puta već ranije osigurao naslov državnog prvaka, dok su se podijelile i dvije preostale ulaznice za europsku scenu, i na radost navijača Osijeka i osječkih bijeloplavih, nogometaši osječkog prvogaša domaćom su 3:1 pobjedom nad Interom iz Zaprešića osigurali konačno treće mjesto, što je najbolji klubski plasman nakon
11 dugih godina. Osjećani su izašli u Europu, a s njima će i četvrtoplasirani Hajduk, koji je izgubio u zagrebačkom Maksimiru od Dinama također rezultatom 3:1. Evo za kraj da pogledamo konačnu prvoligašku ljestvicu sezone 2018-2019. Dinamo je potvrdio svoj naslov sa 92 boda, druga je Rijeka već od prije sa 67, treći Osijek sa 62, četvrti je Splitski Hajduk sa isto toliko bodova, ali sa lošijim međusobnim omjerom, peta je završila Gorica sa 59 bodova, šesta Lokomotiva 49, sedmi Slaven Belupo sa 37 bodova, osmi je Inter iz Zaprešića sa 31 bodom, deveta Istra iz Pule sa 25 bodova će u dodatne kvalifikacije sa Šibenikom, drugoplasiranom momčadi druge hrvatske nogometne lige. Bolji iz dva međusobna susreta Puljana i Šibenčana će biti prvoligaš, a onaj lošiji će biti od sljedeće sezone u drugoligaškom društvu. I na kraju na tablici je 10. i dalje ostao Rudeš sa samo 14 bodova i on je preselio, odnosno vratio se u drugu ligu. I da podsjetimo da je prvak druge hrvatske nogometne lige Varaždin izravno ušao ponovo u prvu ligu. Pozdrav gledaocima Osječke televizije. Gledajte nas, mi smo najvjerodostojniji. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Poštovani gledatelji, evo bilo je to sve u večerašnjem Sportikosu. Ja zahvaljujem za vašu pozornost i dakako zakazujem novi sportski susret naredni ponedjeljak u isto vrijeme na istom sportskom terenu, a to znači od 18:30 sljedeći ponedjeljak. Tada ćemo govoriti najviše o nogometu i o hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji koja 8. lipnja u Osječkom gradskom vrtu u kvalifikacijama za Europsko prvenstvo dočekuje reprezentaciju Velsa. Hvala još jednom za pozornost, doviđenja i ostanite uz program Osječke televizije.